Platio je ljetovanje zamjeniku direktora Hrvatskih voda i njegovoj obitelji, gradskim novcem. Oleg Butković zato je zaradio USKOK-ovu optužnicu. Ovo je druga faza političkog obračuna s Hrvatskom demokratskom zajednicom. Pred lokalne izbore uspješne gradonačelnike oblatiti ljude sa ovakvim smiješnim optužnicama. Za cijeli slučaj optuže svoje političke protivnike, to jest SDP-ovu gradsku vijećnicu koja radi u hotelima Novi. Uopće nije bitno u svemu ovome tko je nadležnim institucijama dao na uvid račun od ljetovanja gospodina Širca i njegove obitelji u Novom Vinodolskom, nego da li je to istina ili nije. Gradonačelnik Butković kaže kako je uvriježena praksa da se istaknutim ljudima koji mogu pomoći promociji i boljitku grada osigurava smještaj za vrijeme manifestacija. A to će sud utvrditi ko je bio i što je bio. Ja za njegovu obitelj ne znam. A upravo je to sporan dio. Obitelj Širac u 7 dana grad Novi Vinodolski stajala 33.000 kuna. Mislim da gospodin Butković manipulira građanima Novog Vinodolskog koji imaju pravo znati gdje se troši njihov novac. Osim SDP-a krivi i hotele Novi. Kaže svi su njegovi problemi počeli kada je pokrenuo njihov stečaj. Svoju će nevinost uvjeren je dokazati pred sudom. Mi smo stavili odgovor na optužnicu i mislimo da optužnica baš nema previše osnova. Osim Olega Butkovića, optužen je i zamjenik direktora Hrvatskih voda Siniša Širac. Njega se tereti za poticanje za zlouporabu položaja i ovlasti.